Ekskluzivne vijesti, internet, televizije, TV Loki. Povijest je učiteljica života. Tu rečenicu više manje znamo svi. Ali mali broj ljudi u ovom regionu i širom svijetu tu rečenicu poštuje ili zaista shvaća njeno značenje. O tome koliko ne shvaćamo, zašto nam je to potrebno da i danas insistiramo na tome, ja ću vam ispričati kroz dvije priče. Prva priča događa se u Vilnu. Riječ je o Ani Borkovskoj. Ana Borkovska bila je redovnica Dominikanskog samostana u Vilnu u vrijeme rata, kada je počelo konačno rješenje. Primila je u svoj samostan 17 pripadnika cionističkog pokreta i liječila je skupa sa ostalim sestrama. Pomagala je. Pomoći tim ljudima u vrijeme konačnog rješenja bila je praktično smrtna presuda za samog sebe. A pomagala je. Kada su se oporavili i vratili u Vilnu, u geto, da pomognu svojoj židovskoj braći, da ih brani, ona je rekla i ja ću s vama. Oni su rekli, dobro, što ćeš ti s nama? Zašto ideš nama? Ona je rekla, zato jer je moj Gospod tamo. Otišla je za njima, borila se nije, ali mi je pomagala za vrijeme dok god je trebao cionistički pokret za vrijeme Drugog svjetskog rata. 1984. godine Ana Borkovska bila je već umirovljenik u Varšavi. Živjela je skroman život, tih. Ostala je kršćanka do kraja. Mada je izašla iz opatijskog reda i više nije bila opatica nikada, poslije rata. Jednog dana pokucao je na vrata jedan čovjek i predstavio se, rekao je, ja sam Aba Kovner. Sjećaš mi se? Ja sam bio jedan od onih partizana koji su bili kod tebe. Ona se obradovala i rekla, otkud ti? Kaže, donio sam ti medalju koja se dodjeljuje kod nas Židova, a to je pravednici među narodima. Ti si je zaslužila. Znate što mu je rekla? A zašto sam ja zaslužila? To govori o njenoj jednostavnosti. A on je odgovara na to. Zaslužila si je zato, jer u vrijeme kada su svi anđeli nama okrenili leđa, ti si bila naš anđel koji nas je štitio. Ali ne jedan od onih imaginarnih anđela, već anđel koji je uticao na naše živote. 1993. Trebinje, 21.1. Pripadnici vojske Republike Srpske u Trebinju, na trgu, legitimiraju ljudi. Dolaze do Alena Glavovića, Bošnjaka, uzimaju njegove dokumente, vide da je Bošnjak i počinju ga tući. Kundacima ga udaraju, prebivaju čovjeka. Iz mase koja čeka legitimiranje izlazi još jedan vojnik Republike Srpske, Srbin po nacionalnosti, Srđan Aleksić. I počinje braniti ovog Bošnjaka. Onda vojnici Republike Srpske ostavljaju na miru Bošnjaka i tuku ovog Srbina. Tuku ga do smrti. 6 dana kasnije Srđan Aleksić je podlegao ranama. Umro je. Srđan Aleksić nije imao prigodu bilo što reći kao što su govorili Ana Borkovska, kao što je govorio Aba Kovner. Srđan Aleksić je ono što je mislio pokazao svojim djelima, na jedan drugi način sam. Ali umjesto njega govorio je njegov otac. Na čitulji koja se nalazila uskoro i nažalost pisalo je moj sin Srđan poginuo je vršeći ljudsku dužnost. Dugo godina je trebalo Srbi da se opošteni. Poštenja se naravno nije za vrijeme Miloševićeve Srbije. Poštenja se kada je došlo do velikog preokreta 2000. godine. I nešto kasnije u Srpskoj skupštini, Narodnoj skupštini, dodjeljuje se počasna medalja Miloš Obilić, Srđan Aleksić, prima je njegov otac. I otac tom prigodom novinarima govori, ovo nije medalja za moga sina. Ovo je medalja za sve one ljude koji vjeruju da se vrijedi žrtvovati za drugog. Što nas uče ove dvije priče? Sad će ja znamo što nas uče. O ljudskom herojstvu, o divoti, toga kako trebamo postupati. Ja to ne želim ovdje istaknuti. Ja želim nešto drugo istaknuti čemu nas uče ove priče. Uče nas tome da smo imali i nacizam i da imamo nacionalizam u našem regionu. I jedno i drugo je pogubno po ovaj region. Holokaust je postojao ovdje
i odvijao se ovdje. Ovdje se odvijalo svo ono silno ratovanje koje je dovelo do novih žrtava na ovom regionu. I to nas uči da mi ništa ne učimo iz povijesti. Druga stvar koja se može naučiti iz ovih priča, demokracija, koliko je dobra u rukama dobrih ljudi, toliko je loša u rukama loših političara. A što danas imamo na političkoj sceni? Dobrim dijelom imamo loše i neodgovorne političare. Ljude lignje, koji nemaju ni tonusa, ni stava, nemaju ni svoje mišljenje. Danas su jedno, sutra su drugo. Pretvaraju se da su jagnja, da u stvari su vuci. Zašto to govorim? Zato jer imamo situaciju potpuno gospodarskog kolapsa koji niko ne rješava. A sve više imamo napad na nacionalne manjine. Sve više napada na Srbe u Hrvatskoj, sve više napada na Hrvata u Vojvodini. Sve je više oni koji je ponovo sramota reći Srbin sam u Hrvatskoj, Hrvat sam u Vojvodini. To je sramota ovog regiona. Ljude je sramota to govoriti zato jer počinje ona negativna energija. Od toga što ljudi nigdje ne radi. Što je kolaps, kao što je nekada bio kolaps u nacističkoj Njemačkoj i širom Europe, ponovo danas imamo jedan drugačiji kolaps u našem regionu i u svijetu. To je naš problem. Moramo i danas, zato smo rekli da ovaj skup nosi naziv borba za prava nacionalnih manjina. Mora se povesti ozbiljna borba. Mi 5 godina ovdje razgovaramo o problemu nacionalnih manjina. Neću više da razgovaram. Hoću da vidim projekte od ove godine. I to koliko tražimo od političara, toliko to traži od nas znanstvenika. Hoću da vidim zaposlene ljude. Kada Srbima u Hrvatskoj damo zaposlenje, onda im vraćamo dignitet. Onda im vraćamo obraz prvo pred njihovim obiteljima. Da mogu izaći pred svoju djecu. Kada to isto uradimo Hrvatima u Vojvodini, onda znamo da će Hrvati ostati u Vojvodini. A ne da će odlaziti djeca na školovanje u Hrvatsku. Pa će se mučiti, neće znati koji jezik govori. Kao što nekih od nas djeca i miješaju više, hrvatski i srpski. Dakle, imamo ozbiljne probleme. I četvrta stvar, zbog koga pravimo ovaj skup i vezujemo ga za holokaust, to nije samo da naučimo kako drugi uče o svojim nesrećama i svojim teškim sudbinama, jeste još jedna bitna stvar. Mi ne znamo dovoljno dobro našu povijest i nemamo pravi odnos prema većini stanovništva. 5 godina ovdje pričamo o problemu manjine. Problem nije toliki manjine. Hrvati i dan danas nemaju udžbenike povijesti u Vojvodini. Srbi imaju se udžbenik u povijesti. Jel vam dobro Srbi u Hrvatskoj? Kako vam je Hrvati u Vojvodini? Znate zašto vam je loše? Više manje zbog vaših udžbenika koje nemate ili koje imate. Nego zato što većina ljudi pogrešno uči o vama. Što uče o vama Srbima u Hrvatskoj? Nema vas nigdje do 20. stoljeća. Onda se stvara kraljevina SHS i vi odjednom postajete veliko Srbi, unitaristi, koji tlačite bidne i jadne Hrvate. Onda u Drugom svjetskom ratu pretvarate se u četnike. Poslije se pretvarate u jugu unitariste i velike komuniste. I onda ponovo u četnike 1991. A vi Hrvati, što ste vi? Ni vas nema nigdje u Vojvodini. Odjedno ste u kraljevini SHS i remetilati ste faktor u tistoj državi. Smetate toj državi, smetate njenoj demokraciji navod. Onda u Drugom svjetskom ratu je to vas ustaš. Mas pokud, niste ustaša, ste nebe ono na korak od ustaša. 1991. definitivno ustaša. Dokle će većine učiti na jedan pogrešan način o manjinama. I to je problem. Kako očekivati da Srbi u Hrvatskoj, Hrvati u Srbiji imaju povoljan status dok većina nema odgovarajući odnos prema njima. To je još jedan problem ovog skupa. Gdje se mora zauzeti konkretan stav svih nas da bismo krenuli naprijed. Bez tog stava nema nama naprijed. Posao, sigurnost obitelji i objektivnost kada je reč o povijesti. To su 3 ultimativna zadatka ovog skupa i na njima ćemo raditi. Hvala vam.